Mi kontinuirano od prvoga potresa, drugoga potresa sudjelujemo u pomoći građanima grada Zagreba. Mislim da nema lokacije u gradu Zagrebu koje nismo prošli pješke, odnosno po krovovima sa vatrogasnim vozilima ili sa dronovima koje koristimo zaista svakodnevno. Sad nakon zime je odlučeno malo da se pogleda još stanje na krovovima nakon ovih padalina i zime. Koristit ćemo tri drona, svi su upraćeni sa našim kolegama koji su by the way inženjeri građevine, pa je dobro da imamo jednog inženjera građevine sa pilotom. Oni su također naše kolege profesionalni vatrogasci, tako da znaju točno koje vozilo bi trebalo doći na lokaciju, da probamo vidjeti ako ima nekih većih ugroza, većih komada po krovovima, po žljebovima koji bi mogli zlijediti naše sugrađane. I još jedan put zaista je bitno reći da od potresa nadalje mi sudjelujemo u pomoći građanima grada Zagreba i evo cijelo vrijeme smo na i oko krovova. Koje su danas lokacije, hoće li biti još, hoće li takse potrajati duže? Pa mi već, znam da je malo sad medijski zanimljivije, svi prate, ali mi već mjesecima to radimo i izlazimo dalje po dojavama građana. Nakon Ilice, koji smo odrađivali u suradnji sa ZET-om jer je bio zatvorena tramvajska pruga pa nije bilo struje pa nam je lakše raditi. Ovaj puta smo se skoncentrirali na područje pješačke zone grada Zagreba, dolazi toplije vrijeme, sve više ljudi će biti, da još jednom provjerimo lokacije, kako je stanje po krovovima, da probamo pomoći dok ne počne ta konstrukcijska obnova. Rekli ste, dugo ste već zapravo na terenu, što ste u posljednje vrijeme, recimo, kakvi su bili zaključci, jesu li postale neke lokacije koje su ispale opasnije pa da je trebalo neke veće zahvate ili nešto? Pa na puno lokacija su počeli građevinski radovi, to je za pohvalu, a jednostavno protokom vremena već smo puno toga poskidali, pohvatili. Ja mislim da smo mi, koliko se sjeća na pamet, nakon prvoga potresa je skinuto oko 4000 dimnjaka, nakon drugoga je skinuto oko 2500 dimnjaka. Zadnji podatak koji imam nakon drugog potresa je skinuto oko 4500 kvadrata fasada samo u gradu Zagrebu koje su bile opasne, ali ponavljam, kako vrijeme prolazi, ipak je malo lakše s obzirom da se sve više i više toga primijeti. Ali još uvijek ne znamo kakvi će biti današnji rezultati, što će naše kolege snimiti zrak, ali još uvijek ima tih nekih situacija koje su 2 godine nakon potresa opasne po građane. Pa da, nevjerovatno, ali mi još uvijek se nađe neka nova situacija, ali mi i dalje izlazimo pod dojavama građana ili ljudi koji vide nekakvu opasnost, uvijek ćemo pomoći. Pa moram pisati da ne očekujem previše tih opasnih situacija, vidit ćemo što će pokazati.